Sprta žive, da samo rade vani, da se bave nečim i da nešto rade i da dizaju teške jako stvari. E, i moraju biti cijelo vrijeme vani, nema odmora. Svi znamo da je važno baviti se sportom još od malih nogu. Ovi malci to rade doslovno od najmanjih nogu i kao što vidite, uživaju. Trenerica Andreja druži se s ovim malcima jednom tjedno, a njihova se dob kreće od 18 mjeseci do 3 godine. Na početku je bilo malo teže, adaptacija i sve to s roditeljima, ali nakon mjesec dana već su pokazali interes, vesele se, roditelji me zovu, kažu evo kad će doći ta srijeda, mislim odbrojavaju dane. Sve u svemu super. Osim što vrijedno vježbaju, autorica programa Anita ističe da se posebna pažnja posvećuje razvoju samostalnosti. Oni već treći, četvrti put već se sami preslače, sami oblače šlapice, dolaze veselo trenerici, teško se na kraju odvoje od trenerice, njih uvijek čeka nekako iznenađenje na kraju ovoga i nekakve pohvale, jako ih puno potičemo. I zapravo i kad nešto ne mogu, potičemo ih da to naprave. I to je ono što je nas najviše veseli, da vidimo taj nekakav napredak u njihovom razvoju. I to će i roditelji se složiti da je sigurno u toj dobi taj napredak najveći. Kasnije su ti napreci manji, ali u ovoj dobi su ti pomaci jako veliki. Dijete od 18 mjeseci i 24 mjeseca je velika razlika. Program je nastao u suradnji sa stručnjacima. Anita je još na fakultetu počela raditi sa djecom i do danas rad s najmlađima ostaje njezina strast. Već 15 godina, evo, ponosno mogu reći da radimo sa djecom i zapravo ova izvedenica ovog programa koji smo mi počeli na ovim područjima već zapravo postoji već 10 godina. Međutim, sad smo se odlučili u sklopu Ana Sensual Fitness centra otvoriti svoj centar Sport Eduka gdje možemo dakle svim mamama s malom djecom koje dakle su još i na porodinom preporučiti ovaj način vježbanja. Svako će se tu naći, za svakog stvarno ovoga dijete imamo skroz individualizirani pristup, pa svako dijete nešto pronađe neki interes za sebe. Kroz različite igre, različite motoričke zadatke, sladavaju prepreke, na kraju ples uz muziku, neke igre uz muziku i gotovi smo. Čak na kraju sata je bilo u nekim trenucima i suza. Ono, teško se rastaju, ali dobro je, za 7 dana se opet vidimo. Različite vježbe često nastaju iz dječjih ideja i improvizacija. Cure ističu kako je naglasak na usmjeravanju djeteta da što bolje izvede određenu vježbu, a kada im to i pođe za rukom, uspjeh se uvijek nagrađuje pohvalom. Nije nam nikad dosadno, 45 minuta odradimo kvalitetno i svi sa smiješkom idemo kući.